Cijena zlata je na povijesnoj razini, što znači da za svoje zlatne predmete poput nakita, zubnog zlata, satova i investicijskog zlata možete dobiti najbolju otkupnu cijenu. Ipak, postoji nekoliko stvari koje biste trebali uzeti u obzir prilikom prodaje zlata. Zlato dolazi u različitim nivoima čistoće koje označavamo karatažom, a viši karat znači i veći udio čistog zlata u leguri. Što je zlato čistije, to je veća vrijednost zlata po gramu. Primjerice, 18-karatno zlato ima 75% udjela zlata, dok predmet od 22-karatnog zlata sadrži 91,6% čistog zlata. To znači da će se ponuda pri otkupu razlikovati za osobu koja je založila 22-karatno zlato od osobe koja je založila 18-karatno zlato iste gramaže. Prilikom prodaje zlatnih predmeta treba imati na umu da se u obzir uzima samo težina zlata u pojedinom predmetu. To znači da se težina dodatnih ukrasa poput dragog kamenja, umetnutog u predmet, ne uzima u obzir. Prije vaganja zlatnog predmeta spomenute ukrase je potrebno ukloniti i vratiti vlasniku, te oni ne ulaze u izračun. Stoga je uvijek isplativije prodati zlatni nakit izrađen samo od zlata, bez dodatnih ukrasa. Cijena zlata na burzi svakodnevno varira zbog fluktuacija na svjetskim tržištima. Promjene mogu biti minimalne, ali i značajne. Ukoliko želite prodati svoju zlatnu imovinu, uvijek je dobro popratiti trenutačnu cijenu zlata koju možete pronaći na našoj službenoj stranici. Zlato prodajte u ovlaštenim trgovinama za otkup plemenitih metala. Prodaja zlata ovlaštenim trgovcima ima brojne prednosti i u pravilu znači veći iznos isplate, sigurnost i zaštitu potrošača. Ovlašteni trgovci posluju u skladu sa zakonima, te ćete prilikom prodaje zlata dobiti službenu ponudu s detaljnim obračunom, što je ključ za vašu zaštitu. Također, prilikom otkupa se koriste precizne metode za utvrđivanje karataže, što kod neovlaštenih otkupljivača najčešće nije slučaj, pa postoji rizik od podcjenjivanja vrijednosti zlatnih predmeta. Otkup zlata u Eurodomusu vrši se po tržišnim cijenama i bez skrivenih troškova, a najbolje od svega, procjena zlata je potpuno besplatna, dok je ponuda koju vam dajemo neobvezujuća, te u svakom trenutku možete odustati od prodaje.